Lijep. Pozdrav, u današnjem videu ćemo da radimo kravnu. Šta vam je potrebno za kravnu? Prednji i zadnji dio vašeg tijela, od na šta ćete praviti i za koji dio ćete praviti kravnu. Znači, treba vam širina leđnog dijela oko vrata i prednjeg dijela oko vrata. S time da se i na prednjem i na zadnjem dijelu, znači kad hoćete prešivati kragnu, spuštaju se ovi dijelovi gore. Znači, pošto ćete prešivati kragnu, ovo se spušta. Na leđnom dijelu se pomjera od 0,2 do 0,7 cm. Znači, ovdje spuštate, to vam je leđni dio, ovdje spuštate od 0,2 do 0,7 cm. Prema dole. A u dijelu ramena ide od 0,5 do 1,5 cm. I kad to spustite, onda izmjerite. A na prednjem dijelu, se može spustiti od 0,5, znači prema izrezu, od 0,5 cm do 6 cm. Znači, ja sebi bilježim 2, poslije uvijek možete prepravljati ako vam je manje, više i koliko vam treba. Uglavnom, od 0,5 do 6 cm, a u predijelu ramena od 0,5 do 1,5. I onda izmjerite i taj dio. S time da sad ove prve kragne koju ćemo raditi, ne računate ovaj dio gdje će vam biti haljina na kopčanje. Znači, to se ne računa u ovog dijela, nego ide kragna odavdje, pošto ta kragna izgleda ovako. Znači, sad radimo običnu pravu kragnu i izmjerite ovaj dio i leđni dio. I kad to izmjerite, ja ću vam sad ovako, nadam se da rade ovi flomasteri. Znači, u mene je leđni dio 8 cm, a prednji je 15,5. Znači, 15,5 i 8. Znači, 5, 8, 5, 13, 3, 1, 23, 8, 5, 13, 3, 1, 23,5. Flomaster ne radi. Sad ćemo bar isprobati sve flomastere. 23,5. I napravite. I odmah na tom 23,5 ćete označiti 8 cm leđni dio. Znači, stavite jednu tačkicu i povučete sad za visinu kragne. Visina kragne može od 2 do 10 cm. Ja ću praviti 5, tako da je. I podignete i ovdje za 5 cm. I kraj podignete za 5 cm i onda to fino spojite. Pa ću vam reći šta je šta. Ovako. Ovo vam je na ramenima gdje se spaja, znači spajanje na ramenima. Ovo vam je leđno spajanje, znači sredina leđa. Sredina leđa. I ovdje vam je, znači, taj početak kragne. I to sve kad odznačite, to vam je prva stojeća kragna. Znači, ovdje smo rekli da je 8 i ovdje 15,5 i to vam je obična kragna.
vi nju sad možete zavrtati, uljepšavati, ukrašavati, znači to je sad sve do vas. Sljedeća je kako da od ove kragne napravite onu, ja mislim da se zove koruska kragna. Znači isti je promjer ovoga i ovoga, sve je isto, normalno jer vam je prvi dio i drugi dio isti, s time da ovdje podižete sad od ove linije, podiže se kragna prema gore za 1 do 1,5 cm, od 0,5 do 1,5 cm. Stavite tačku, 1,5, normalno i ti 1,5 morate pomjeriti gore. Ovako. I sad pod kutom, taj kut se može od 2 do 9 cm pomjerati. Znači odavde možete pomjerati. Rekli smo da je kragna. Ja ću ovako napraviti prvo. Ajde recimo da 1,5 ćemo i vamo. Spojite sad ovdje 5 cm. I sad ovih spajate da vam je ista linija, znači odavdje do ovdje i odavdje do ovdje. Ja ću probati sad sa ovim. Ove kragne još nisam nija radila, ali hajde, zato i tražim da isprobamo. I sad ovdje morate uštimat kako da vam to bude, da ima lijep oblik. Znači, kragna se diže prema gore i sad probajte tako isto da prenesete i na ovaj dio. I to bi vam bila sad već druga kragna. Znači, ovdje smo rekli da se diže od 0,5 do 1,5, a ovdje se pomjera ovaj kut od 2 do 9, ne znam kako to izgleda, baš kad 9 cm ide unutra, ja sam stavila 1,5. I znači ovdje vam je sad opet mora biti kragna ista, 5 cm ovdje, 5 ovdje, s time da je podignuta. To vam je drugi dio. Treći dio je ovdje u ovoga kad je svu obradite i ucrtate linije, to nam ne treba, to morate sami. Sljedeće je kako od one prve kragne koju smo radili od ove prave, da napravite ovu podignutu štek, stojeću kragnu ili rusku kragnu, kako se već zove, ali da sjećete je. Znači, ucrtali smo. Da ne trošim papir, pokazat ću vam na ovom. Znači sad ću isjeći ovu prvu kragnu. Znači ovo smo rekli da je, ovo je sredina leđa, taj spajanje na ramenu sa prvim i drugim dijelom, 5 cm ovdje, 5 ovdje. Sljedeće je da sad, znači odavde, ovaj dio, osjećam i ovo, znači sad ovaj dio trebate podijeliti u tri ista dijela. Ajde, neke u mene svako 5,2. I sad ćemo sjeći. Znači sjećete jednom ovdje, jednom ovdje, jednom ovdje. Povucite sebi linije.
Sad ćete vidjeti kako će to biti. Ovako. I sad siječete, ali ne do kraja. Sad ćete fino, znači ako ćete kralno raditi na dole, možete i ovako, i ona se onda odvaja od 2 do 4 cm u prvom dijelu, ako ćete kragnu koja ide na dole. Znači ovdje odvajate 2 do 4, ovdje od 1 do 2 i ovdje do 1 cm. I onda imate onu kragnu koja ide dole, ili možete je stojeći, ali da je tako malo izbačenija ili polukružnija, kako bi rekli. A ako ćete kragnu, znači ko ovu što smo malo prije radili, onda ovo gdje ste rasjekli se spaja. Znači gdje smo ovdje rasjekli, ulazite unutra i tu se ulazi od 0,5 do 1 cm. U prvi i drugi ide od 0,5, ovako ćemo 0,5 do 1 cm, a ovdje je samo 0,5. I sad to morate izmjeriti. Ovako i zalijepiti. Staviti u prvi 1 cm i u drugi ću staviti 1 cm. Znači mi ovdje malo, ali ne veze, hajde. Ovako. I ovdje znači na trećem ide do 0,5. I kao što vidite, dobili smo skoro identičnu, kada ovo sve izlijepite, osjećate, dobili smo identičnu sa onom prvom koju smo sami crtali. Ovdje normalno uljepšate te linije da vam bude sve isto. Ovako. I kad usporedite sad naspram ravne linije, vidite da je ona dobila u visinu. Pogledajte. Znači ovdje je podignuto, kao što smo rekli, da se može dizati od 2 do 4 cm. Sljedeće, znači kad imate ovu, kao što smo vam rekli, znači ako je isiječete, vi nju možete okretati i onda dobijete ovakvu kragnu. Znači možete ovo prema gore, a možete normalno tu kragnu i prema dole okrenuti, može da stoji kragna, može da... To je to, sljedeće. Postoji i ova kragna, ali ja mislim da to i nije baš tako teško. Znači ocrtate prednji i zadnji dio i napravite sebi kako će vam kragna izgledat, s time da na prednjem dijelu ovdje podignete samo da u 0,7 cm, a spušta se cirka 1 cm i onda dobijete ovu kragnu. Ono, ja mislim, školska kragna, kako se zove. E, sljedeće sam vam htjela pokazati ovu kragnu iz dva dijela. Ja sam našla na jednom videu
nisam radila preko knjige, nego sam našla na video jer je jednostavnije objašnjenje, pa ću vam pokazat objašnjenje kao na tom videu, da ne kompliciramo previše. Ovako, znači isto vam treba papir, treba vam obim znači prednje strane i leđa, i to smo rekli da je 23,5, povučete isto liniju. Znači 23,5, označite opet odmah 8 gdje se ramena spajaju i sad ćete povući liniju za gore i to vam ide onda ovako. Prva kragna je standard nekih 3 cm. Druga kragna je 5 cm, s time da između njih ima onaj prostor. Prostor je 3,5 i gore ide 5 cm. I povučete liniju. Ovdje isto tako povučete liniju. Ovako. I sad povučete isto sve tako ove druge linije da znate da možete crtati. I spojite se ovdje. Ovako, znači ovo su vam ovdje leđa, sredina leđa, ovo vam je prostor i ovo je 5 cm razmak. Sad ovdje idete 2 cm u visinu i 2 cm prema unutra. Označite 2 cm i označite gore 2 cm. I sad kad ste podigli ova 2 cm, spojite opet ovdje lijepom linijom ovaj dio. Znači to kako će vam kragna ići. I sad treba vam u visinu, s time da ćete ovdje podignuti za 4,75. Ovako pravu liniju povučete. I sad odavdje krenete da napravite to kako će vam izgledati taj oblik kragne. I sad mjerite znači odavde sve po 3 cm. Znači ovdje ako je sve dobro treba vam biti 3 cm. I sad mjerite sve po 3 cm kako ćete povući liniju. I ovdje onda opet spojite, najbolje vam je. I to vam je već donji dio kragne gotov.
Znači onaj stojeći dio vam je već gotov. Vi sad ovdje možete to uljepšavati. Meni to baš, kao što sam vam već do sa 100 puta rekla, da mi baš nešto ne ide od ruke. Sljedeći dio je, prelazimo na ovaj gornji. Sljedeće je, da sad, ovdje sa gornji dio vam treba da iziđete 1 cm za napolje i odavdje idete sad malo u polukružno i spajate gore. Dobro, ja sam sad to rukom, vi ćete normalno to malo ljepše. I tako vam je već skoro pa i gornji dio kravne gotov. S time da sad ovo kako ste dole crtali, trebate sad nacrtati i ovdje gore. Pošto sam ja to linijarom crtala, ja ću da se oprobam opet sa linijarom, pošto sam vam rekla. Znači sad vam mora se ova precrtavati gore. Ovako. Gdje se u mene spajala? Ovako. Ja mislim da će to biti tako. I znači, ovo vam je onda gornji dio kragne, ovo vam je donji dio kragne. Šta je još? Vi možete ovu kragnu sebi, znači možete veći ovaj dio gore uzeti, produživati, pa vamo smanjivati. Možete ovdje napraviti okruglo, to jest polukružno, pa praviti ovako. Znači, to je sad sve ostalo do vas. Ja ću sad da isjećem do ovdje ovu glavnu što sam napravila, da vam pokažem kako to izgleda. I ja mislim da je za ovaj video dosta. Nadam se da ste i vi shvatili. Znači, sebi označite na kragnu ovaj ovdje glavni dio. Znači, ovo vam je gdje se na ramenima sastaje, ovo vam je na leđima gdje se sastaje i ovo su te prednje strane. To se vi označite. I normalno kad sjeđete na platnu, pošto ovdje nismo dodavali onaj za šivenje, dodajete sebi još za šivat. Po 1 cm vam je dosta na kravnama, ja mislim. I ko što smo rekli do sad 100.000 puta, da ne pretjerujem, rekla sam vam 100.000 puta. Ja sama nisam isto neki majstor, znači isto učim ko i vi, i preko interneta i preko drugih. I tako sama pokazujem i vama. I ako se zadesi koja greška, znači ne uzimajte mi za zlo. Ovako. Uglavnom, stvar je da shvatimo suštinu kako sami sebi da napravite kragnu. Ovako, znači ovo smo rekli da je spajanje na ramenima, sredina leđa, prednja strana i tako isto vam je, znači sve i u ovog dijela. I onda da bi recimo provjerili, uzmete ovo vam je znači prvi dio i mjerite odavdje i ko što vidite, znači on treba da dođe ovdje do sredine leđa i onda na taj dio se prišiva
ovaj gornji dio. Ovako. I ako ste sve dobro ucrtali, ona je većinom ovdje sve potamana. I tako vam je isto i za ovaj dio, znači sredine ramena, leđa. Ovo vam ide na leđa. Ovako. I to je tačno. I to bi vam bilo to. Toliko za danas. Nadam se da se bar, da ćete uspjeti sami sebi napraviti jedne, dvije kragne. I ja sam malo gledala po knjigama, tražila po internetu. I toliko za danas. Lijep pozdrav.